Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Gledate emisiju Europski format. Danas ćemo se baviti s jednom vrlo zanimljivom temom. Radi se o turizmu, odnosno odnosu između turizma i kulturne baštine. Odnosno, inspiracija zapravo za bolji turistički proizvod je kulturna baština. Mi sami znamo koliko smo, što se tiče kulturne baštine, regija i prostor koji je itekako popunjen sa raznim artefaktima, povijesnim pričama. Iz toga svega mogu izaći dobri projekti i ti projekti mogu biti implementirani u naš sveukupni turistički proizvod. Evo, jedan opći uvod, ali mislim da će nam biti jasnija tema nakon što predstavim moje današnje goste i naravno oni nam objasne nešto više o ovoj temi, pa mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti redom Marijana Dumanića, višeg savjetnika u RERI. Dobrodošli. Hvala. I Maju Vukan, višu stručnu suradnicu u RERI. Lijep pozdrav. Hvala. Na samom početku, Marijan, evo krećemo od vas. U nekoliko rečenica definicije važnosti valorizacije i očuvanja kulturne baštine. Pa ovdje bih ja volio spomenuti definiciju koja se koristi u našoj strategiji zaštite očuvanja i održivog gospodarskog korištenja kulturne baštine, a u njoj se navodi da svi materijalni i nematerijalni tragovi, ostaci i proizvodi djelovanja ljudske vrste kroz evoluciju zapravo su kulturna baština u ovom trenutku ili će oni to u nekom budućem periodu to tek postati. Kulturna baština je nama izuzetno važna, ona oblikuje naš identitet, doprinosi našoj prepoznatljivosti u svijetu, a pored toga u zadnje vrijeme generira rast i zapošljavanja u turističkom sektoru. Svakako najvažnija baština se nalazi pod zaštitom UNESCO-a. Ona predstavlja zapravo lokalitete jedinstvene vrijednosti, prirodne ljepote i kulturne baštine. Kako bi neki kulturni ili prirodni lokalitet bio uvršten na ovaj popis UNESCO-ove liste, on mora proći temeljitu provjeru i mora zadovoljiti niz kriterija koji su zbilja kompleksni i vrlo teško ostvarivi. Bitno je naglasiti da se trenutno nalazi preko 900 lokaliteta na svjetskoj razini na ovom popisu. Hrvatska ih ima 10, dok Splitsko-dalmatinska županija sudjeluje sa čak 4. Tu je naravno naša Dioklecijanova palača, grad Trogir, Starogradsko polje te srednjovjekovni Sterci. Europa kao regija je izuzetno puna ovih povijesne i kulturne baštine, te su sve strategije, sve budući planovi razvoja su se temelje na njenom očuvanju i daljem gospodarskom, ali održivom korištenju. Pa isto tako, mi prateći te europske trendove zapravo radimo u suglasju s njima, te kroz ove projekte koje ćemo kolegica i ja uskoro predstaviti, zapravo radimo sve te modele koji se mogu koristiti kako bi pravilno iskoristili i očuvali vrijednu tu kulturnu baštinu. Odnosno, što je također jasno i vrlo je važno naglasiti da je kulturna baština zajednički resurs i opće dobro, ona je neobnovljiva i ograničena, te s njom trebamo vrlo pažljivo i individualno pristupiti. Tako je. Znači, zapravo svakom, ono što sam rekao na početku, artefaktu ili nekakvom povijesnom kontekstu, treba individualni pristup kako bi se što bolje valorizirao i naravno uklopio u taj sve rastući turizam. Ovdje govorimo čak i o održivom turizmu. Veza kulturne baštine i održivog turizma upravo je tema za vas, Majo. Kako izgleda ta veza, kakve su zapravo njene nekakve, ajmo reći, karakteristike? Pa ovako, zapravo kulturna baština može biti jedan od glavnih pokretača održivog turizma, budući da kulturnom baštinom jedna destinacija steče identitet. To je izuzetno važno kad promatramo održivi turizam.
Održivi turizam je malo kompleksno i teško definirati, ali evo možemo ga nekako laički sažeti u rečenicu da je to maksimiziranje društvenih i ekonomskih koristi od turizma, a minimiziranje troškova. E sad, vrlo je teško razmišljati o troškovima turizma, pogotovo u naše predpandemijsko vrijeme kad smo iz godine u godinu ostvarivali rekordne turističke dolaske, noćenja, prihode. Tako da je teško tada bilo razmišljati o troškovima, ali moramo svi zajedno biti svjesni da zapravo turizam koji nema plan razvoja i turizam koji je masovan i razvija se bez institucionalne podrške je izrazito opasan turizam. Jer nosi neke negativne posljedice, kao što su u prvom redu sezonalnost, velike inflacije. Dakle, najveći problem dolazi na tržištu rada zbog sezonalne nezaposlenosti. Također, ukoliko se ponuda neke zemlje bazira isključivo na suncu, moru i na smještanim kapacitetama niže kategorizacije, zapravo dolazi i do ponude poslova koje su nisko plaćeni, nisko složeni i u takvim uvjetima, kad, na primjer, i Hrvatska ima sve veću ponudu visokoobrazovane radne snage, tada čak dolazi i do iseljavanja te visokoobrazovane radne snage, da se gospodarstvo vrlo lako zapravo nađe u problemu. Da. U svakom slučaju, izazovno je voditi takav tip turizma i zapravo usmjeravati ga prema amorić nekakvom turizmu koji će zapravo donositi veće benefite, kao što ste rekli, i ne samo u financijskom smislu, nego i za radnu snagu koja... Tako je, ali zapravo kulturna baština je tu jedan dosta bitan čimbenik, budući da kulturna baština može dosta lako aktivirati lokalno poduzetništvo, jer kulturna baština traži angažman i lokalnih kreativnih industrija, lokalnog IT sektora, tako da je cilj nekakav svih ovih naših projekata koji su orijentirani na kulturnu baštinu integrirati sve te sektore i zapravo postići da turizam opskrbljuje naše gospodarstvo, odnosno naši lokalni poduzetnici. Idemo sad konkretno s programima, odnosno projektima. Ovdje, mislim, u prvom redu da bi trebalo spomenuti projekte Remember i Underwater Muse, digitalizacija i korištenje VR tehnologije, ako se ne varam. Ne varate se, dakle, riječ je o projektima koji su, oba dva su projekta vezana za more, s tim da je Remember projekt zapravo pokušava prikupiti i sistematizirati zajedničku materijalnu i nematerijalnu pomorsku baštinu sa obe obale Jadrana, sa strane Italije, sa strane Hrvatske. Mi smo tu u fokus našeg interesa stavili Falkušu kao jedan specifičan brod gajeta koja je služila za ribarenje Viškim arhipelagom i Palagružom. Kroz istraživanje te Falkuše smo, osim što smo istražili nju, istražili smo sve one običaje, sve one objekte i sve one situacije koje su se događale tijekom ribarenja. Njih smo digitalizirali, znači sve moguće objekte koje smo mogli smo fotografirali, popisali njihovu građu, stavili ih u digitalni oblik, te će u budućnosti biti dostupne svim potencijalnim turistima koji dođu u Komižu, ali i svim onim posjetiteljima koji nas žele posjetiti na taj budući virtualni način. Jer to je ono što je ovo pandemijsko razdoblje razvilo, a to je taj virtualni oblik turizma, gdje posjetitelji zapravo iz udobnosti svog doma mogu posjetiti određene lokacije, odnosno od njima saznati jako mnogo, te stvoriti potrebu da ih zbilja posrete u stvarnosti. Projekt Underwater Muse se zapravo također reče o projektu kojeg se tiče mora, ali o ovom podvodnom dijelu. Riječ je o lokalitetu Sikuli kod Resnika, tu kod naše zračne luke. Riječ je zbilja o jednom jedinstvenom lokalitetu koji je bio korišten kao luka još kroz antičko doba. Te mi kroz ovaj projekt smo zapravo napravili jedno dodatna arheološka istraživanja, ne bi li saznali više o tom životu kroz povijest ovog lokaliteta, te sagradili jedan digitalni svijet, odnosno rekonstruirali ga kako je nekada postojalo. Tako da će kako je to zapravo nekada izgledalo? Sa svim onim informacijama koje su nam dostupne. Neke stvari jednostavno nisu dostupne, jednostavno tijek vremena je
učinio svoje. Međutim, mi ćemo sada napraviti rekonstrukciju te će se uz pomoć VR naočala moći putovati na ovom lokalitetu na tri, kroz tri razdoblja. To je riječ o neolitičkom naselju, antičkom naselju te o rimskoj luci koja je bila izrazito važna u to doba. Te još nismo sigurni koji su razlozi njenog propadanja, je li to neki prirodni ili neki rat ili nešto slično. Mm-hmm. Ali u svakom slučaju vrlo, vrlo važan lokalitet. Vrlo važan lokalitet i moram napomenuti da ovaj projekt radimo i u suradnji sa gradom Kaštela, ali i u suradnji sa muzeom grada Kaštela i ta simbioza je vrlo važna za daljnje razvoj svih ovakvih projekata. Projekti Revival, Tempus i Works for All, digitalizacija, revitalizacija zapuštene baštine. Maju, izvolite. Tako je, zapravo smo i zapuštenu baštinu prepoznali kao jedan od mogućih nositelja održivijeg turističkog razvoja. U tom smislu, projekt Revival se bavi zapuštenom baštinom 90. godina prošlog stoljeća. U tom smislu, mi smo izabrali staru zadrugu Kaštela Kop i vinsku sortu Crljenak kao naše pilot područje. I na temelju nju smo uvrstili u digitalni dokumentacijski centar koji je izrađen na razini projekta. Projekt Revival je trenutno u samom svom završetku i digitalni dokumentacijski centar je već dostupan i sadrži popis zapuštene baštine i virtualnu šetnju kroz tu zapuštenu baštinu svih projektnih partnera, dakle i sa hrvatske i s talijanske strane, što je zapravo dobro za promidžbu na međunarodnoj razini. Osim toga, napravili smo i storytelling šetnje u suradnji sa projektom Dalmacija kao storytelling destinacija i zajedno sa Renatom Tešijom smo snimili jednu storytelling šetnju i pozvani smo iz menadžmenta programa Interreg Italija Hrvatska na Venecija Film Festival da predstavimo taj naš kratak video. Tako da zaista je to... Interesantno. Je. Tako da zaista imate se čim pohvaliti. Da. Bili smo na Venecija Film Festivalu. Osim toga, organizirali smo i događanje Zinfest. Bio je održan prije 2 tjedna u Kaštelima, unatoč ovim pandemijskim uvjetima. Ali evo, nadamo se da će tako jedno događanje koje promovira lokalnu poljoprivredu, okuplja lokalne proizvođače, ostati nekako iza ovog projekta i da će se nastaviti održavati. Imamo tu još projekata. Možda bi Labelscape projekt, a to je zapravo oznaka održivosti i certificiranja, bilo interesantno objasniti našim gledateljima. Pa tako je, RERA sudjeluje u ovom projektu Labelscape koji ima za cilj razviti mehanizme za integriranje oznaka održivosti u mediteranske turističke politike. Situacija sa tim certifikatima je ta da postoji nemali broj certifikata te iz te šume nije lako pronaći zapravo pravi certifikat koji bi se mogao koristiti u pojedinoj destinaciji. Tako da smo mi kroz ovaj projekt vršili nekoliko konzultacijskih sastanaka sa dionicima na Viškom arhipelagu, ne bili na najbolji način pronašli zadovoljavajući certifikat koji bi oni mogli u budućnosti implementirati. Znamo da se Vis kao destinacija razvija kao održiva destinacija, zelena destinacija, energetski neovisna destinacija, pa bi taj certifikat zapravo značio samo jedno potvrdu svega onoga šta se radi. Nakon niza tih sastanaka koje smo održali, odabrali smo Green Destination kao najadekvatniji certifikat koji bi destinacija trebala zatražiti i nadam se uskoro dobiti, te smo postigli konsenzus između oba dva grada, grada Komiže, grada Visa, da kroz svoj geopark Viški arhipelag krenu u proces certificiranja i dobijanja certifikata Green Destination. Upravo ti certifikati su jako važna stvar jer pomažu da za zajedničko djelovanje lokalne zajednice, turističkih djelatnika i svih onih koji su povezani u tom turističkom lancu djeluju u smjeru održivog turizma. Tu je isto tako interesantan projekt Take It Slow, Emblematic Plus, održi pametni slow turizam. Tako je. Evo, to su dva projekta, znači imamo Take It Slow i Emblematic Plus. Take It Slow projekt se
kao što mu i sami naziv kaže, bavi održivim slow turizmom. E sad, slow turizam je jedan novi pojam u turizmu, on se razvio zapravo i ne tako nedavno, 80. godina prošlog stoljeća u Italiji, kada se dogodio prosvjed u Rimu zbog otvaranja lanca brze hrane na nekom centralnom trgu. I tada su se oni pobunili jer su htjeli zadržati autentičnost destinacije i lokalnu gastronomiju. I zapravo i cilj cijelog projekta je zadržavanje autentičnosti destinacije, prebacivanje na nekakav slow turizam koji se odmiče od ovog standardnog masovnog turizma i turistu pruža autentičan i poseban doživljaj destinacije. Dakle, da kad turist dođe u destinaciju, da sa sobom ponese jedan kompletan doživljaj i što se tiče kulturne baštine i što se tiče lokalne gastronomije. I čak je poseban naglasak stavljen na gastronomiju, budući da je gastronomija zailazi u svaku turističku nišu. Dakle, bilo koji oblik turizma imam, uvijek će tu biti i nekakva lokalna gastronomija. I da kako ona aktivira i lokalne proizvođače ponovno. Tako smo mi u sklopu projekta Tek i Slov kao pilot područje odabrali pustinju Blaca na Braču. I nju ćemo nastaviti revitalizirati. Obnovit ćemo jedan pčelinjak i dio starog suhozida i na taj način ćemo promovirati našu autentičnu ponudu. I to je nekako uži cilj projekta Take it Slow. Također, unutar u sklopu aktivnosti ćemo aktivirati javni i znanstveni i privatni sektor u cilju izrade akcijskog plana za razvoj pametnog i održivog turizma na području Splitsko-dalmatinske županije. A projekt Emblematic Plus, to je novi jedan projekt, ali smo krenuli odmah naglo. Bili smo već i na studijskom putovanju u Španjolskoj i Francuskoj. Radi se o planinskom turizmu. Znači, u prethodnoj fazi projekta Emblematic je 9 država izradilo eko itinerere za svoje planine. Države su iz mediteranskog područja, a onda smo mi u sklopu ove nove faze projekta pridruženi partneri na koje će oni prenijeti svoje znanje i mi smo već bili na studijskom putovanju, kako sam spomenila, u francuskoj planini Canigó i španjolskoj Pedraforca. I eto, tu smo pokušali nekako skupiti znanje koje ćemo sada prenijeti na naše planine. Naše pilot područje je Kozijak. I mogu reći da je stvarno bio poučan posjet jer su oni izvrsno komponirali svoju poljoprivredu u turizam. I to je nešto zapravo na čemu ćemo mi sada raditi tu kod nas. I evo, drugi i treći mjesec ćemo mi njih ugostiti i pokazati kako smo mi napravili svoj eko itinerar na planini Kozijak. I da kako do tada moramo nekako umrežiti lokalne stakeholdere, animirati lokalne turističke dionike koji nude turističke proizvode. Da, ali zapravo, ako mogu reći, zapravo sve se vrti i zapravo svodi na taj jedan dojam kojeg ostavlja domaća gastronomija, dakle, uz autentičnost povijesnih sadržaja, taj okus i miris koji čovjek odavde nosi, po evo mišljenju vas, vaših kolega i ovih projekata, bi trebao biti onaj najupečatljiviji moment kad neko dođe da osjeti zapravo nas i da to ponese doma. Tako je, tu možemo ponuditi dosta i plasirati, možemo to iskoristiti za plasiranje naših domaćih proizvoda na inozemno tržište. U tome je zapravo važnost te gastronomije, a i zapravo sam taj spoj baštine i gastronomije omogućava turistu da nekako doživi destinaciju i da najbolja reklama zapravo bude njegov doživljaj. Da. Jako lijepo. Tourism for all, promicanje usluga u turizmu za ciljne skupine osoba u nepovoljnom položaju te za one s posebnim potrebama. Pa kao što samo ime kaže, projekt je Tourism for all, turizam za sve, odnosno turizam koji pokušava povećati tu inkluzivnost, a s druge strane pokušava djelovati na smanjenje sezonalnosti turizma. Zajedno s kolegama iz Italije napravljeno istraživanje i uviđeno je da je postoji nemali broj osoba koji određene destinacije biraju baš zbog toga što su one pristupačne i omogućavaju pristup ljudima ili sa invaliditetom, ali čak do te mjere da pojedini biraju destinacije, na primjer obitelji sa djecom odabiru destinacije baš one koje su prilagođene njihovim potrebama.
Kroz ovaj projekt, evo što je zanimljivo, što ćemo mi u Splitu napraviti u suradnji sa gradom Splitom i HNK, će se postaviti dizala u Hrvatsko narodno kazalište kako bi se omogućio pristup i osoba s invaliditetom u Hrvatsko narodno kazalište, i radi se jedna interaktivna mapa sa popisom kulturnih odredišta u užoj gradskoj jezgri i njihovom mogućnosti pristupa. Znamo kakav je naša Dioklecijanova palača, ona nije rađena po tim mjerilima. Ali suvremenima 21. stoljeća, što se očekuje danas. Ali se, dakle, to hoćete reći, može na nekim mjestima intervenirati. Intervenirati. Na nekim mjestima je potrebna ta intervencija. Da. Evo, kada govorimo zapravo o svim ovim projektima, koliko je, možete i vi, Marijane, odgovoriti, zapravo koliko je važan utjecaj ili važna prisutnost i europskih fondova u realizaciji ovoga svega? Pa evo, izuzetno je važna ta podrška i financijskih sredstava, naravno, jer zapravo većina takvih angažmana, pogotovo ako se radi o kulturnoj baštini, zahtjeva dodatne troškove, tako da u svakom slučaju su europski fondovi prilika koju definitivno moramo iskoristiti. I zapravo svi ovi projekti mogu poslužiti kao primjer dobre prakse možda nekim drugim gradovima, općinama, područjima, da se i oni odvaže na prijaviti svoje projekte i na taj način doprinijeti zapravo i turističkom razvoju, ali i razvoju gospodarstva zapravo u cjelini. Da, jer zapravo novci su tu, samo ih trebamo. Osim te financijske pomoći, ja mislim da je vrlo važno što mi dobivamo zapravo iskustva od zemalja sličnih nama. Italija, Španjolska, Francuska, koji... Ili možete to implementirati? Oni nam daju primjere dobre prakse, daju nam nekakve primjere krive prakse, sve ono što su oni prošli i mi bi trebali izbjeći. Tako da mislim da je to jedno iskustvo koje dobijemo od njih zbilja važno i puno ćemo lakše i prije krenuti u pravom smjeru održivog turizma. Evo, Majo, na samom kraju, kad vidim sve ove projekte i tako dalje, vi kao osoba, ali i dio tima, kako zapravo vidite budućnost hrvatskog turizma? To je pitanje i za Marijana. Pa evo, definitivno, gledajući sve te projekte, znači mi smo prošli samo kroz dio, zaista smo i provodili i provodimo još mnogo projekata i svi se nekako tiču u različitim sektorima, ne mora biti samo turizam, tako da mislim da nekakvim sinergijskim djelovanjem možemo zaista puno napraviti i primjerima dobre prakse, jer zapravo ono što same te temelje nam postavlja moderni turist koji zapravo traži sve ovo što su ciljevi naših projekata, i nekako mislim da se svi zajedno moramo odmaknuti i ka nekom pametnijem, održivijem i sporijem turizmu i bogatijoj, znači, turističkoj ponudi. Marijane, budućnost turizma ovdje kod nas? Pa turizam već sad je jedna od najvažnijih grana našeg gospodarstva, posebno u nas ovdje u Dalmaciji. Tako da mislim njegov razvitak na taj jedan održivi način, prihvatljiv i nama stanovnicima ovdje, ali i prihvatljiv onima kojima se zbilja aktivno gospodarski bave njime, treba biti u tom smjeru održivosti i prihvatljiv. Znači, ne velike brojke, nego više kvaliteta koja... Velike brojke u smislu novca, da, ali ne velike brojke u smislu pritiska na infrastrukturu, pritiska na samo kratki broj mjeseci. Da. I smanjenje kvalitete života lokalnog stanovništva, i sami vidimo... Koliko se zapravo u ovim projektima vodi računa o tome? Vodi se zapravo zato što mi moramo ispuniti indikatore kojima zapravo moramo dokazati da smo djelovali na održivi turizam, zapravo, tako je, što su nam već postavljeni unutar projekta. Da. Svi ovi projekti imaju zapravo tu komponentu održivosti u svom opisu. E sad, kako do nje doći, to je pravo. Da, evo, vidjet ćemo što nam popisi stanovništva pokazuju, hoćemo li se i dalje dičiti, ono što smo se dičili do sad, a to je da imamo antički spomenik, možda jedinstven u svijetu u kojem ljudi i dalje živi. Vidjet ćemo koliko zapravo ljudi živi u centru Splita, u palači, ali ono što je bit svega i što ste podvukli je da je kulturna baština, pa uz nju i gastronomija i enologija, nemojmo je zaboraviti, nešto što su okusi i mirisi našeg turizma i koji zapravo mogu proizvesti jedan kvalitetni, bolji turistički proizvod. Ja vam se zahvaljujem na ovom gostovanju u temi Turizam i kulturna baština. Hvala vam.
Poštovani gledatelji, gledali ste još jedno izdanje emisije Europski format. Gledajte nas idućeg tjedna. Do tada lijep pozdrav i do gledanja.